Tako je i Donijeko Škrivanić davne 1885. godine, dok je u Sučurcu vladao nemir, došao u ovo svetište proseći mir za Sučurane. Došavši u svetište, osjetio je uzvišenost i mir, koji se i danas mogu osjetiti. Ušao je potom u Gospinu crkvicu, kleknuo pred oltar čudotvorne Gospe na hladi. Pred njom popucali su svi okovi koji su satirali njegovu dušu. Otvorio je on tako svoju dušu da je miruje njezina blizina. Gospa na hladi čula je njegove molitve, koje su se ispunile tokom i nakon obnove svetišta. U tom vremenu svoju prisutnost i brigu za sučurački puk pokazala je Gospa brojnim čudesima, od kojih su neka posebno istaknuta, a to su tuča koja unatoč svojoj silini i veličini nije nanila ni najmanju štetu sučuračkim vinogradima. Ti, da ne moti slavu.